Stanovnici Visokog ogorčeni su zbog, kako kažu, političkih igara, dok im svakodnevno prijeti opasnost od zaraznih bolesti ili da u potpunosti ostanu bez vode. Ovi građani su na ivici strpljenja, da tako kažem, jer bez vode, znate, 21. stoljeće ljudi istražuju vodu na mjesecu, mi se bačkamo još nekim stvarima. Djeca dolaze u školu gdje nema elementarnih uslova za nastavu. Znači, problem cjelokupnog našeg kraja, od Podvinaca do Visokog, je voda. Jednostavno rečeno, voda. Nas ne interesuje ni politika, ni stranka. Nas interesuje voda. Naša je federacija odobrila, odobrio kanton. Ja ne znam šta se sad dešava, nama je potrebna voda, jer ovdje ima objekat, tu dolazi 30 do 50 učenika dnevno da se napiju vode i umne onaj u objektu. Općina Visoko dobila je saglasnost za ovaj projekat od Vlade Federacije i Vijeća ministara, kao i prethodnu saglasnost od Općinskog vijeća u novembru prošle godine. Financijska sredstva u iznosu od 4,5 miliona eura osigurana su od Evropske banke za obnovu i razvoj. Mislim da je ovakvo ponašanje kolegija Općinskog vijeća prije svega izraz političke nemoći, političke slabosti pojedinaca i političkih stranaka, da je riječ o jednom grubom kršenju ovlasti kolegija Općinskog vijeća i zloupotrebi položaja. Nadam se da će to građani znati prepoznati. Kolegij Općinskog vijeća više puta u toku ovog mjeseca tražio je dostavu potpune tehničke dokumentacije. Konačno je donesena odluka da će se rasprava o ovom projektu naći pred općinskim vijećnicima. Projekat za izgradnju vodovoda pokrenut je prije 3,5 godine. Urađeni su istražni radovi, napravljena je projektna dokumentacija i osigurana su sredstva. Stanovnici općine Visoko nadaju se da će nadležni izaći iz političkih voda i rješavati najvažniju egzistencijalnu stvar, pitku vodu.